Veliko mi je zadovoljstvo predstaviti vam gospodina Sergeja Krešića, vi ga svi znate, eminentnog stručnjaka i prije svega Hajdukovca koji je odavde krenio. Evo, nadamo se da će ovdje ostati duže s nami, neću reći do kraja, ali evo. Iskoristio bih priliku zahvaliti se našem Milu Nižetiću, vršitelju dužnosti sportskog direktora koji je evo, svoj zadatak obavio. Ostaće on još s nama, nadam se, naćemo za njega nekakav posao. Dajem riječ gospodinu Krešiću, on će vas malo upoznati sa svojim programom. Znamo se manje više svi i mogu vam reći da mi je zadovoljstvo što sam opet ispred pred vama i da mogu odgovarati na vaša pitanja, ali mnogo je važnije ono zbog čega sam ovdje, razlog mog dolaska, pretpostavljam da će vas to može interesirati. Uvijek su dvije, tri stvari, nikad nije jedan razlog. To je profesionalni, to je i emotivni, ali uspio sam taj profesionalni dio staviti na prvo mjesto ispred onog drugog. Ja sam imao sreću da radim u jedan posao, a onda i da živim od tog posla koji volim, koji puno, puno volim. To je biti nogometni trener, biti u nogometu. A sad je meni klub ponudio jednu poziciju u stručnom štabu, u struci kluba, u kojoj mogu raditi ono što najviše volim, a to je rad sa mladima. Jest da je prioritet mog rada prva momčad da stavim sve svoje sposobnosti u službu Miše i prve momčadi, ali zadatak je moj i da obratim pažnju na razvijanje omladinske škole, jer ovaj klub nije dovoljno, u ovom klubu nije dovoljno da stvaramo igrače za Hajduk. Jasno vam je svima, hoćemo da preživimo ovu svakim danom sve veću konkurenciju, mi smo prisiljeni stvarati igrače za Evropu. A to je jedan proces, jedan posao koji zahtjeva od svih onih koji su u tom, blizu tog rada, jedan ogroman napor, veliko znanje, ogroman napor i jedno strahovito disciplinirano ponašanje, kako u idejama, tako i u akciji. Zbog čega sam još došao? Zato jer su ljudi koji su sa mnom razgovarali, a to je bio gospodin Brbić, predsjednik, i gospođa Ramljak pred nadzornim odborom. Gospodin Brbić mi je ponudio program. Kad sam vidio program, onda sam ja sebe vidio u tom radu. Vidio sam da mogu biti koristan. Ne mogu zanemariti da sam 25 godina u Španjolskoj, u najjačoj, kažu po mnogima, najjačoj svjetskoj ligi, i da sam od tih 20 godina 20 puta potpisao profesionalni ugovor. Iskustvo koje sam tamo dobio, s kojim sam se napunio, mislim da oni oko mene, treneri, igrači, će imati, da ću im moći prenijeti, da ću im moći pomoći, da ću moći pomoći time direktno, indirektno klubu, da sve to ide u jedne vode koje svi želimo. U tom dijelu neophodno je da napor svih koordiniramo u jednom pravcu, kako u razmišljanju, tako u radu, tako, pa čak i tako i u izjavama pred vama, da vi shvatite da sam organizirani klub svakom svom dijelu posla, organizirani klub koji zna što hoće i kako hoće da radi. Velika je važnost bila nastup gospođe Ramljak, koja me svojom pričom i svojim žarom, kad je pričala o Hajduku, uvjerila da problemi u kojima se klub nalazi imaju rješenja i da i optimizam koji su pokazali predsjednik i gospođa su prenijeli na mene, iako ja znam o Hajduku ono što sam čitao od vas, od vaših novina, preko interneta, preko je li to Slobodna, je li to Jutarnji, je li to bilo koja novina koju bi ja ujutro kad se ustanem ušao, gledao. Posljednje dvije godine ja nisam radio, međutim nisam radio direktno kao trener. Znate da je u čitavom svijetu, pa tako u Španjolskoj, jedna ogromna kriza, tako da sam procijenio da trebam da se spremim za nešto drugo, a to je bio za jedan ovakav nešto, jedan rad sličan ovome.
sebi sam mogao priuštiti da pođem malo po svijetu. Bio sam u Argentini, bio sam u Boca Juniors konkretno, bio sam u Južnoj Americi skoro mjesec i po dana. Učio, proučavao, razgovarao s ljudima, svojim prijateljima i bivšim mojim igračima. I bio sam po Španjolskoj, naročito me interesirao rad Bilbao. Zašto Bilbao? Svi govore o Barceloni, svi govore o Madridu. Međutim, gospodo, u ovom našem podnevlju, u ovoj našoj situaciji u kojem se nalazimo, mi ne možemo imitirati te klubove. Mi možemo uzeti neku dobru ideju, naravno, apsolutno. Međutim, ono što je za nas može biti strahovito interesantno i jedan primjer, to je Atletico Bilbao, klub koji već 100 godina igra u prvoj španjolskoj ligi, klub koji igrače proizvodi kao na traci, klub koji samo od svojih igrača, iz jednog bazena koji ima oko 2,5-3 miliona ljudi, stvara igrače i pretvara ih u prvotimce, a ujedno one najbolje prodaje i već 100 godina živi u prvoj španjolskoj ligi. Prošle godine čak bio u finalu Kupa Europske lige, ušao je ove godine ponovo u Europsku ligu. Znači, tu možemo mnogo da naučimo, od takvih klubova možemo mnogo da naučimo što primijeniti. I tu sam sa velikim optimizmom, sa velikom željom, sa velikim entuzijazmom da ono što osjećam, što znam, što sam napunio iskustvo, dam u korist kluba koji me je vidio rodice, koji me je vidio, kojem sam sa 8 godina ušao, sa 22 sam otišao i evo, vraćam se tu po želji ljudi koji vode u ovom trenutku ovaj klub. Ako ovaj klub ne stvori jednu grupu ljudi koji diše u istom smjeru, koji razvija misao u istom pravcu, onda ni akcija ne može biti potreba. Ovaj klub traži sposobne ljude, traži disciplinirane ljude, traži te disciplinirane ljude da stvore jednu discipliniranu ideju, da je tako nazoven, i da iz toga proizvede jednu disciplinirnu akciju. Normalno da to nije stvar od danas do sutra, nego to je proces. Ja sam sebe vidio u programu gospodina Brbića, razgovarali smo i jest da je moj zadatak s jedne strane da pomogne Miši do beskonačnosti, da on može realizirati svoje planove, svoje ideje, svoju kreativnost, da ga oslobodim bilo kakvog problema, ne znam, koji on može da im prenese, da ja to riješim ono što mogu riješiti. A to što je u drugim klubovima se drugčije razmišlja o sportskom direktoru, to nema veze sa nama Hajdukom. Hajduk je izabrao svoj pravac u tom pravcu razvoja. On je razgovarao sa mnom. Ja sam jedan dio mojih ideja stavio, međutim, tih ideja na papiru ima mnogo. Međutim, ovdje možemo raditi i radit ćemo samo ono što smatramo da možemo ostvariti, jer inače ćemo se razbiti glavu, ozljeda, tvrđi je zid nego bilo čija glava. Potrebno je, kažem, razgovor sa stručnim ljudima u klubu u jednom dijelu rada, to je oko prve omčadi, i onaj drugi dio rada u omladinskom pogonu, gdje trebamo tamo sa odgovornim ljudima da razgovaram, sa svim trenerima, da im ukažem. Međutim, mogu odmah da vam kažem da svi treneri ostaju u omladinskoj školi sve isto do decembra. Sad sam radio ono što volim, a klub mi sad priuža priliku da radim ono što najviše volim, a to je bit blizu u kreiranju jedne politike, u kreiranju rada tih omladinskog pogona i, ne smijem jako zaboraviti, traženju profila igrača koji treba Hajduku u ovom kratkom. Hajduk je prisiljen da dovodi igrače, limitiran je ekonomskim mogućnostima, znači da kako možemo dovesti? Možemo dovesti kreativnošću, velikom kreativnošću, da je bili što kompetitivniji sa onim klubovima s kojima trebamo da se borimo za što više plasman. Jedan od najbržih načina da skratimo vrijeme čekanja na velike rezultate je
da nađemo najkvalitetnije ljude na određenim položajima. Znači, postoji prva momčad gdje je izabran, gdje trener izabere ono što on misli da mu odgovara, i postoji ostali dio posla gdje ćemo mi pokušati, gdje ću ja pokušati naći najbolje ljude, a hvala Bogu u ovom gradu da je jedan Luka Kalitina bio genije, nogometni, jedan Ivić, jedan Biće, ali bilo je osim njih drugih izvanrednih, i ima drugih izvanrednih trenera, neki su mlađi, neki su stariji, koji mogu skratiti vrijeme čekanja na te rezultate. Mi moramo s jedne strane u vlaničkom pogonu postići da igrači vrlo rano budu sposobni da se takmiče za vrh tablice u našoj prvoj ligi. Znači, tu moramo razvoj taj ubrzati. Metodama rada, moramo imati principe rada, kako treba funkcionirati omladinska škola, a to su... E sad, sve vam je to vama, je to su priče. Ne, to su priče koje treba staviti u život, i to je posao koji ide iz dana u dan. I samo oni koji su željni i koji su mogu biti disciplinirani u jednoj organizaciji, jer o svima nama strahovito je važan taj posao u omladinskom pogonu. Gospodo, ono što pogriješimo danas u selekciji, onih od 8-10 godina, platit ćemo za 10-12 godina. Ono što pogriješimo danas u radu u juniorima, to smo izgubili za 3 godine u prvoj momčadi.